Ovo je prvo predstavljanje i organiziranje ovoga projekta u Hrvatskoj. Austrijska umjetnica Eva Engelbert i Maja Marković iz Hrvatske često stvaraju na specifičnim lokacijama i dijele interes za izložbene situacije izvan klasičnog izložbenog prostora. Dvije autorice ranije su ove godine istraživale povijest francuskog paviljona u Zagrebu, bisera zagrebačke arhitekture, kako bi razvile nove radove u ovom specifičnom kontekstu i izložile ih u njegovom posebnom prostoru. Zatim su preselile umjetničke instalacije u Beč, a sada ih predstavljaju i u Osijeku u povodu 7. dana austrijske kulture. Kroz svoje radove, istodobno dokumentirane i autonomne skulpture, fotografije i videe, umjetnica Eva Engelbert istražuje kulturno, društveno i političko nasljeđe specifičnih mjesta u međusobnoj usporedbi prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Maja Marković diplomirala je slikarstvo pri Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu, istražuje prostor, interpretira ga pokušavajući doprijeti do njegove cjelovitosti. Stvara uglavnom u tehnici crteža koje proširuje u prostorne instalacije složene iz više dijelova. Izložba je svečano otvorena sinoć, a može se razgledati do 30. ovoga mjeseca.